puta ćemo prijeći autom, neka 2 ili 3 km, kako bismo stigli do druge strane grada i šumske staze koja se zove Debeljača i koja će nas zapravo odvesti i do same tvrđave. Pa idemo. Kao što ste mogli vidjeti na onoj mapi, imamo za prijeći neka 3,5 km. Ovdje se nalazi još jedna mapa koja to potvrđuje, a također nam daje do znanja da se gore nalazi zapravo i Glavica, jedan od vidikovaca na grad Bihać. Idemo da vidimo pa ćemo nastaviti svoj put prema tvrđavi. Evo nas na vidikovcu, nadam se da uživate kao i ja, jer pogled je, kao što možete da vidite, fenomenalan. I evo, prošli smo i prvi dio puta, onaj najteži. Moram priznati da je bilo poprilično naporno, ali nema veze jer sada uživamo u svim ovim ljepotama koje možete da vidite ovdje. I evo, naišli smo na prvo malo odmaralište, što znači da smo prešli polovinu našeg puta, pa ćemo malo sjesti ovdje i odmoriti se. Pošto se krećujemo ravnicom i pošto nemamo mnogo vremena, idemo da malo trčimo. I evo nas iz koraka u korak, sve smo bliži osvajanju naše tvrđave. Za nekih 5 ili 10 minuta bismo trebali biti na našoj destinaciji. I evo, upravo smo i prešli šumsku stazu, a sada nam ostaje još nekih 100 metara do same tvrđave. Idemo!
evo nas konačno unutar zidina same tvrđave. Dole, kao što možete da vidite, vrše se i neki radovi, prave se bine za neke buduće manifestacije, a s ove strane se nalazi i glavni dio tvrđave, koji je zapravo naš cilj i kojeg smo došli osvojiti. Sada idemo da još malo istražujemo ovdje oko glavnog dijela. Evo još jedan pogled prema dole. Izgleda strašno. Tamo također. Što je još jedan pokazatelj, odnosno dokaz da je ovu tvrđavu bilo teško osvojiti. Ali evo, ja sam je osvojio. Bez jednog ispaljenog metka ili strijeli. Evo nas ovamo, gdje je opasno. Eto, ako hoćete da se šunjate ovoj tvrđavi, morate odozdu. Ne znam koliko znate, ali Bosanska Krajina je poznata po mnogim tvrđavama, a ova ovdje je samo jedna od njih. Znamo da u centru Bihaća postoji Kapitanova kula, tu je stari grad Brekovica gdje smo bili, tu je Ostrožac, Havala i mnogi drugi gradovi, ali i mnoga naselja imaju svoje tvrđave na ovom području, a sve njih ćemo zajedno i istražiti. I evo, konačno je došlo vrijeme da idemo i gore. Kao i za svaki stari grad i utvrdu, za Sokolac se također vežu određene legende. Prema jednoj takvoj koja se u narodu i dan danas prepričava, nekada davno je živio jedan čovjek, kojeg nazvaše Dobriša. Bio je jako cijenjen i bogat čovjek. Poslije svoje smrti je ostavio tri kćeri, Biku, Soku i Vranu, koje su nastavile živjeti po uzoru na njega u dobru i čestitosti. U znak sjećanja na svog oca odlučiše da izgrade tri grada. Bika je podigla grad na lijevoj obali rijeke Une, kojeg nazvaše Bikće, po njoj, poslije je preimenovan u Bišće, da bi na kraju dobio ime koje i danas ima, Bihać. Vrana je izgradila grad kojeg nazvaše Vrnograč, a Soka za svoj grad odabra visoko stjenovito brdo na kojem nastade Sokolac. I evo nas, konačno smo došli i do samog vrha, što
što znači da smo osvojili Sokolačku tvrđavu. I evo došli smo do kraja i četvrte epizode, nadam se da ste uživali, ako jeste znate šta vam je činiti, like i jedan komentar. A mi se vidimo nekog drugog dana sa nekog novog mjesta, a do tada, doviđenja. I cijenjeni gledatelji, pored malih ekrana, kao što možete da vidite, nalazimo se unutar same tvrđave. Možete da vidite razne natpise ovdje koji su još iz onih vremena, ali naišao sam na jedan natpis, tačnije ime koje sam uspio dešifrovati i radi se o jednom sultanu. Dakle, u ovoj tvrđavi nekada davno vladao je i sultan Fahro. I to je to, nema više. Bye bye. I tako to uvijek bude, vama kažem doviđenja, a ja moram ponovo da hodam i da se vraćam odakle sam i došao. Ipak neću se vratiti odakle sam i došao, nego ću ići drugim putem, tačnije ići ću asfaltom u nadi da će mi neko stati i dovesti me do auta. Vidjet ćemo kakva nam je sreća. I evo prošli smo nekih 20 metara i moram reći da sam razočaran jer još uvijek mi niko nije stao. I evo upravo sam se sjetio da u ovom naselju živi jedan kolega s posla, tako da svratiću do njegove kuće i pokušati se snaći za prijevoz. Nadam se da mu neće biti žao potrošiti malo goriva i vremena, ali vidjet ćemo. A pošto se sve više približavamo civilizaciji, morat ćemo malo da se pridržavamo i pravila, tako da znate već, sve vam je jasno. Umalo. Znači, ovo nije dovoljna zaštita, treba se paziti i od vozača. Evo, približavamo se njegovoj kući i izgleda da ipak nije kod kuće, tako da morat ćemo nastaviti svoj put pješice, ali nema veze, nije to ništa neočekivano, tako da idem. Ali ovdje imamo neku čuku, vjerovatno go, evo ga, ljut. Gdje si? Ljut neki čuk. Nema Iri. Da vas ne bih zadržavao, ovaj put nastavljam sam. Pa pa!